Dobro vam večer i kao što smo mogli očekivati u mojem današnjem večerašnjem izdanju Plus, gost je predsjednik Hrvatskog državnog sabora, gospodin Zlatko Tomčić. Gospodine Tomčiću, gospodarski napredak u Hrvatskoj krenuo je tako silovito da se bojim da bi Zagreb za koju godinu mogao biti kao Tokio. Pa nema govora. Zašto bi se uopće bojali? Ali ljudi su i dalje prestrašeni jer izgleda da se u Hrvatskoj i dalje prisluškuje. Je li taj strah u Hrvata opravdan? Evo, ja se usuđujem reći da je to opravdano. Gospodine Tomčiću, hrvatske vlasti su godinama tajno pregovarale sa Srbima. Pa i ove godine pregovaraju. No, Milošević baš nije zadovoljan trenutačnim stanjem stvari. Imaćemo sa njim vrlo iscrpne razgovore. Jeste li zabrinuti zbog već legendarne izjave premijera Račana kako je probao marihuanu? Vlada će biti pod vrlo ozbiljnom kontrolom i nadzorom. Znači, u vladi više toliko ne puše travu? Mislim da već postoje dobri razlozi da budemo optimisti. Gospodine Tomčiću, jeste li vi ikada osjetili učinak lakih droga? Dakako da sam osjetio. No, javna je tajna da HSS-ovci više od trave vole travaricu. Mi te svoje mane otvoreno priznajemo. HDZ-ov zastupnik Šeks ponekad je vrlo žestok. Do čega će morati doći kako bi se njegovi istupi malo ublažili? Morat će doći do određenog trežnjenja. Zahvaljujemo se predsjedniku Hrvatskog državnog sabora, gospodinu Tomčiću, i najavljujem svog prvog gosta večeras. To je novi trener Marsonije, legendarni kapetan Dinama, Cico Kranjčar! Vama nešto krenulo, a? Hvala Bogu, malo meni da se sreća osmijehnula. Jel da? Da. Krenulo Marsoni. Iako su meni rekli ovako, da si ti, da zapravo nisi ti dobar gost večeras, nisi trebao ti biti ovdje, nego je ovdje trebao biti... Molim? Hvala lijepo što nisam trebao biti. Pa čekaj. Onda ide. Odmah ide. Kažu ovako da je tu trebao biti jedan drugi Kranjčar, da je tu zapravo trebao sjediti Niko Kranjčar, jer po riječima trenera, taj Niko Kranjčar je daleko bolji igrač nego što si ikad bio. Opa. Da. Je li tebi nešto Niko Kranjčar? Pa drago je čuti, znate, ipak plodovi se ne kotrljaju od stabla, nego ostaje kod stabla. Pa onda zadovoljstvo. Što je tebi Niko Kranjčar? Pa nazovimo sin. Tvoj sin? Čujem da je mali, strašan, da je mali ludilo. Pa sami ste rekli da treneri kažu da je odličan, da će biti bolji nego tata. Ja bih želio samo malo nek budi bolji nego tata. Samo nek budi malo bolji. A čula sam isto inače da od ove vaše generacije, tvoje te slavne generacije, da ima još jako dobrih, potencijalno dobrih igrača, od kojih se puno očekuje. Tko bi to još mogao biti? Pa ima, na primjer, Marić. Mali Marić. Mali Marić. Mali Marić.
onda, da velimo, Abramović je već u toj generaciji, Koretić, Zahora. To su mladići koji su prošli cijelu školu. Što hoću reći ovdje, moram samo potvrditi da je Dinamo škola vrlo kvalitetna, da rade odlični treneri. Među inima moram pohvaliti ovdje i Džemala Mustanjanića, mojeg suigrača, Mlinarića, koji je direktor škole. I znači da oni su napravili jedan dobar program, kvalitetan, gdje igrači izlaze, kak se veli ono, ko plodovi mora. Znači, bit će love. Da, bit će love, bit će sve. Bit će love, klinci će love. Ali za Dinamo. A dobro, bo bit će nešto i valjda u familiji pa, će nešto. Pa nešto će ostati, vjerojatno. Nešto će valjda i u familiji. Nešto će ostati. Ču, evo, postao si trener Marsonije i vidim dobro vam krenulo, kao što sam rekla već na početku. To su već dvije pobjede, otkad si ti postao... Trener Marsonije. Trener, ne. Međutim, evo, otkantali su toga prijatelja Štefa Deverića, koji je prije bio trener Marsonije. Ne, ja ubirem plodove njegove. Pa to baš kažem. On je kvalitetno radio. On je kvalitetno radio i ti sam lijepo došao. I ja fino samo ubirem plodove. Samo malo sam posložio nešto. Da. I to je ovoga što čini zadovoljstvo da Marsonije ide prema naprijed. Ali sigurno ja ovdje Deverića moram pohvaliti, bez obzira što je moj i suigrač i prijatelj i kolega. Ali mislim da je on ostavio jedan dobar duboki trag tamo. Ali moram isto pohvaliti predsjednika kluba Marsonije, gospodina Dragana Marića, koji je uložio puno svog entuzijazma puno novaca, i novaca, novaca uvijek, da Marsoniju iz treće lige dovede ponovo u prvu ligu. I eto, sa jednom srećom da je dobio i mene, jednog kvalitetnog trenera, ja se nadam. Da odmah automatski napravi dobre kvalitetne rezultate. Da. Ja mislim da ćemo i dalje surađivati. Duboko sam u to uvjeren, jer ovaj početak je stvarno bio vrhunski. I čak neočekivan, i s moje strane mora biti iskren. Može li Marsonija biti prvak, recimo? Još ove sezone ne. Prvo se moramo iščupati sa zadnje pozicije. Dobro. Jedno ako tablicu okrenemo, onda će biti... Ali to moguće uopće da bude Marsonija? Pa dobro, u jednoj programu da? Budućnosti... Petoljetki? Možda da, zašto ne? Jel, da, imamo petoljetka. Da, u petoljetki. Moglo bi biti. Da. Tu bi mogla, zašto? Jel bi se mogla napraviti dobra selekcija? Ja se nadam da će gospodarstvo također ovoga otići na jedan viši nivo, jer vidim da stvarno ova politika jako dobro se usmjerava prema boljem standardu, prema napretku, prema napretku. A zašto ne bi onda i Marsonija bila ovoga prva? Da, čujem da je tvoja velika želja, skrivena želja, biti izbornik hrvatske reprezentacije. Koje su tvoje šanse? Možeš li uopće biti izbornik i što misliš, jesi li ti recimo dovoljno kvalificiran čovjek za to mjesto? Ne, to uopće nije skrivena želja. Dobro, to je javna želja. To je javna želja. Da. Mislim da potpuno imam pravo na to, jer moja jedna biografija dokazuje da bi sada ja trebao postati jedan od izbornika, nadam se. Iako, mogu reći, ima još niz kandidata koji zaslužuju tu poziciju, ali ipak kao jedan igrač... Kao recimo igrač, ko? Pa, dobro, da ne govorimo gospodin Barić, gospodin Ivić, gospodin Jozić. Sve gospoda. No, međutim, ja mislim da je malo na mlađima red sad. A ipak kad gledam malo, vratim se unazad jedno 10-20 godina, pa neko iskustvo i ja posjedujem. S druge strane, mislim, mogu isto ovdje istaknuti da sam bio i prvi kapetan hrvatske reprezentacije. Sa velikim zadovoljstvom sam 90-ih godina došao, vratio se ovdje u Hrvatsku. Dao sam, ja se nadam, svojim znanjem, autoritetom znanja i doprinos hrvatskom nogometu. Trenirao sam Kroaciju ili Dinamo u dva navrata gdje smo osvojili i 4 trofeja. Plasirali se u Ligu prvaka protiv ona fenomenalna udar sa Celticom. Znači, ja vjerujem da imam sve komponente da bih mogao postati. Da. Da. No, međutim, ja vjerujem da će izvršni odbor odlučiti. Sigurno oni imaju i svoje kandidate, ali ja javno se sigurno neću reći namećem, ali javno želim ući u tu jednu konkurenciju. U tu kombinaciju. Da. Dobro, evo, ti si imao tu sreću u svojoj karijeri da ti nikad nisu vikali cico pederu, jel? Nikad to nisu vikali. Ja se ne sjećam, neka me neko demantira, ako ne, nikad ne. Ali znam da u Austriji, gdje si dugo bio i gdje si dugo trenirao, tamo su te zvali Herzizo. Je. Da. I bio si velika faca i ne znam kako to sad još uvijek stoji. Kažu da su obožavateljice padale u trans. Kad bi te vidjele na cesti, da je to bilo Austrijanke, ono... Austrijanke. Bečanke. Da. To, jel to istina? Gotovo, sad je otišlo vrani. Znači je supruga gotovo. Da, da. Pa dobro,
Ja moram reći da je, sam doživio u Beču stvarno jedno najljepše nogometne trenutke. Tamo sam doživio 9 trofeja sam osvojio. S druge strane, otišao sam u finale Europe sa tom momčadi i stekao sam broj prijatelja van svoje Hrvatske ili Zagreba. Što znači da sam nekako postao kozmopolitanac. Upoznao sam ljude iz raznih krajeva. Ne samo Austrijance, nego pošto sam imao mogućnost da omogućim svoje djeci da idu u američku školu internacionalnu, upoznao sam i Engleze, i Amerikance, i Francuze, i ljude sa Tajvana, i Kineze čak da moram reći, koji su bili zastupnici tamo, ambasadori. Tako da stvarno taj Beč me nekako obogatio sa svim tim i još kulturnim stvarima, ne samo nogometni, nego i kulturnim. Ovo Šembrun i to, ono, pratelji i ostale stvari. Dobro, Cico, čujem, dakle, ti si puno ovako okolo išao, bio si i po Sloveniji, si trenirao i po Egiptu. I rekli su mi da si svojim prijateljima, ovako kad bi dolazio iz Egipta, na poklon nosio nekakve čudnovate kamene. Boga mi, dobro ste informirani. Jesi vidio, da. Željka, odlično. Kako je to kamenje bilo? Pa to su kameni koji uvijek daju neki značaj tom području. Pogotovo u Egiptu, jer Egipat je i poznat po tome. I moram reći stvarno da me Egipat zadivio. Reci mi nešto o tom kamenju, mislim. Kako je to bilo? Pa to su normalne. Je li to ono velike menge, mislim, kamena s ramena ili to nešto kao? To nije od piramide. To su ovi mali kameni, nešto što znači simboliku i tako dalje. Ništa drugo. To je bilo teško, mislim, iz Egipta nositi. Da, jako. U koferima. Jako, trebalo sam kofere. Dva kofera da bi to... Da, puno kamenja u kofere. Ima jedna misterija, Cico, oko tebe. Kada je one slavne 82. godine, kada je Dinamo bio prvak, a ti si tada bio najbolji igrač Dinama, najbolji strijelac, jel' tako, ne? Da. Mislim, to je bilo, onda se Čiro pojavio sa onim bijelim šalom, to je bila euforija i to. I tada je nešto puklo između tebe i Čire. Kažu da si ti jedini igrač koji se suprotstavio Čiri. Nikada se zapravo nije saznala ova pozadina tog sukoba. U čemu je bio klinč? Boga mi, vraćate se 20 godina unazad. Da, da. Lijepo se sjeti tih trenutaka, ali ovog ne, detalja. Što je bilo? Pa suprotstavi se Čiri. Mislim, ne treba uopće ovoga tu sad gledati neki sukob. Ja sam normalno, nisam se uvijek, ni sa svojim tatom i mamom se nisam slagao u nekim detaljima njihova razmišljanja da mi nešto određuju, da mi nešto uvjetuju. Isto tako nisam se slagao u nekim situacijama kada je Čiro napravio neke svoje situacije koje su i momčadi i nama možda na kraju i pomogle, ali ja možda nisam bio taj koji sam to prihvatio na najbolji mogući način, pa sam vjerojatno reagirao. A kako? Ali sam bio uvijek što u zaštiti. Uvijek sam bio u zaštiti igrača, uvijek u zaštiti momčadi, pa čak i zaštiti kluba i publike. Ma ne bih ja se ne bih vraćao. Mislim da je to detalj koji uopće ne zavrijeđuje pažnju. Zašto je došlo do jednog sukoba? Sukob je došao taj što je gospodin Blažević mene okarakterizirao kao najvećim krivcem za neosvojeno prvenstvo 83. godine. Tada kad smo mogli laganije osvojiti nego 82. I tu je došlo do jednog sukoba gdje on mene prozvao plavim sindromom. Preko svojih normalnih. Plavi sindrom. Plavi sindrom i tako dalje. To mislim da se dobro zna i znaju i svi ljudi koji su pratili to. Mislim da je sad teško se vratiti zašto, zbog čega. Sigurno i Čiro je bio velika ličnost, imao i svoju osobnost, karakter i ja sam isto bio. Tako da je normalno došlo možda do sukoba ličnosti. Jeste li to ikada izgladili? Kakvi su danas recimo vaši odnosi? Ma odlični. Poslije toga su bili dobri odnosi. Jel da? I dan danas su odlični. Ja danas što to znači da su vaši odnosi odlični? Ja mogu samo reći jednu stvar. Da sam imao jedno veliko zadovoljstvo. Ne samo ja, nego svi mi. Danas je baš Čiro te 82. godine i trenirao i danas je doveo na to mjesto. Zapravo i sve nas zadivio da nakon 24 godina svojimo prvo mjesto. Sigurno da imam još jedno zadovoljstvo da me je trenirao i gospodin Barić kojeg danas opet spominju ljudi. Znači, to sve ljudi koji su dali ovom gradu ili dali svom klubu puno svojih kvalitetnih sposobnosti i na najbolji mogući način mogli su preko nas igrača prezentirati i sebe,
Pa mi smo im onda na terenu vratili da dođemo do dobrog rezultata. Dobro, Cico, evo ti si bio trener Dinama i vjerojatno si se kao trener... Ne, bio sam Kroacije. Pardon, da, trener Kroacije i vjerojatno si se kao trener Kroacije vrlo često i susretao sa pokojnim predsjednikom Tuđmanom. Kako je to izgledalo? Evo, da vidimo. Kako, evo, sad možeš pričati ono kako je to... Je li on stvarno sugerirao tebi kao treneru neke stvari? Jer sastavljao momčad? Je li, ne znam, ono, što se događalo uopće? Ne, ja moram reći jedno... Prvo, prije svega, on se u nogometu uopće nije miješao. On je volio strašno Kroaciju. Volio je taj naš klub. I sigurno njegovom prisustvom na stadionu i općenito u određenim krugovima ljudi gdje on i dao neke vjerojatno savjete od predsjednika, direktora kluba i tako, on je puno i pomogao da Kroacija bude velika. Kaj si ti HDZ-ovac? Dobro, sorry. Da. Dobro, da, vjerojatno. Sigurno da to prisustvo je malo i odmoglo nama, kao i koji djelujemo u klubu i tako. No, međutim, ja moram reći susret moj sa njim. Imao sam prilike i zadovoljstvo da budem stvarno u krugu njegovih najbližih i suradnika i zajedno s njim. I moram reći da stvarno ni jednom riječju nikada nije se miješao u nogometnu strukturu ili politiku. Taktiku ili nešto. Nije, ništa. To moram reći. Ne znam, ovaj ti nije bio dobar. Odgovorno ovdje kažem da nije. Znači, u tom slučaju to nije bilo tako. S druge strane, moj kontakt s njim je samo bio na druženjima, kao kad je on pozivao na svoje domjenke, sve ljude iz vana, ambasadore, do predsjednika ambasade i tako dalje. Tako da ja moram reći da se nogometno uopće nije uplitao. Što, da li on sa Canjivom razgovarao o projektu, programu, situaciji u klubu, to je nešto drugo. A Canju ga se uplitao? Ne. Mislim ovo u taktiku i to. Vidite, sad moram reći to, Canju ga se... Želi uplitat, no međutim, kod mene nije mogao doći ni blizu. Nije išlo. Da. I moj odlazak je zapravo uvjetovan i mojim jednom narodnom poslovicom. Mislim da ćete to i razumjeti tu poslovicu, jer ja sam mu i javno to rekao, ali onda sam mu rekao i četiri oka. Sidi, di si, ni za di si, nisi. Kako još jednom? Sidi, di si, ni za di si, nisi. To je dobro. Što znači da nije znao svoju poziciju predsjednika. Da. A je li ovako? Mislim, moramo, to je svima zapravo nama jasno, da je Dinamo za vrijeme HDZ-a ipak bio favoriziran klub. Jer da je situacija ista, mislim, sigurno da sad recimo Marsonija ono krene, ne znam, ono ludo igra, ne bi se moglo dogoditi da bude Marsonija prvak. Morao biti Dinamo uvijek prvak. Ne. Mi smo imali kvalitetnu momčad. Strašnu momčad. I mislim, to je potvrdilo i rezultat u Europi. Ja imala kvalitetnu momčad. Mislim da je Dinamo ili Kroacija je tad bila najkvalitetnija, imala je stvarno vrhunske igrače i imala je reprezentacija bila kostur, koja je bila i treća na svijetu. Znači nije bio ono sad kao imperativ Dinamo mora biti. Vjerojatno 99. kad... Ne. Da. Vjerojatno 99. kad ja nisam bio, kad sam ja bio. Onda nije bila favorizirana, onda se je tamo igralo kvalitetno i imali su kvalitetno vodstvo i tako da. A dobro ovako, jesi li ti ikada kao trener kupovao suce i prvenstva? Ja? Da, pa pitam, ne? Nikad. Nikad. Nije bilo potrebe. Da, jer je sve već bilo organizirano. Da. Jer, pazi, javna je ta, reći. Ne, ja ne znam, 99. vjerojatno, znam, svi govore, ona Rijeka je trebala biti prva. 99. Ja nisam bio tada u klubu. Ja znam da u moje vrijeme, moje vođenje, Dinamo Kroacija je bila superiorna, imala je odličnu momčad, odličnu organizaciju, imala odličnog trenera. A gle, nos raste. Nos raste. Dobro, evo ovoga. Javna je tajna da je Štef Deverić, dok je ovo HDZ bio na vlasti, nosio jedan veliki ovak kovčeg, pun love, u Split, da Hajduk pobjedi Varteksa, da Dinamo bude prvak.
Pa dobro, to ja isto znam iz novina. Jesi čuo to? Da, čuo sam to, ali stimulacija je dozvoljena. A štek veli da nije. Da, ali stimulacija je dozvoljena. Ako ću se ja vratiti malo na nogometna zbivanja, pa ću vam samo reći jednu. Barcelona je kupila na Tenerifima. Tenerife, da Real ne bude prvak. I oni su bili prvaci. Znači, stimulacija je dozvoljena. To je legalno, kak ti? Pa, stimulacija je legalna. Da. Ali ne vjerujem ovoga da je to Deverić i nosio i da je to radio, jer mislim da nije bilo potrebe. A dobro, što Štef kaže? A sad ću vam reći, ništa. Deverić je isto ovoga ostao frapiran tim naslovom u novinama. S druge strane, mislim da je u toj zadnjoj utakmici, ja se sjećam dobro, ja sam bio tad prvi put da trener i duplu krunu osvojio. U tom trenutku i Hajduk i Vartex i mi smo bili kandidati za prvo mjesto. Jer da Hajduk, što je pobjedio 1-0, da mi izgubimo ili imamo nerešeno, Hajduk je prvi. A to svi zaboravljaju. To svi zaboravljaju. Da. Znači, hoću reći da je sigurno nije bilo ni te torbe, niti stimulacije, ali je dozvoljena. Ali tvrdim odgovorno da sigurno nije i mi smo tada sve regularno napravili, osvojili i poslije toga smo se fino i regularno plasirali u Europu. Inače, čuj ovo kad spominjem Deverića, znam da tvoja generacija, ti, Zeko, Deverić, Mlinarić, Marić, da igrate zajedno, da imate ono, još uvijek mislim igrate, da haklate i da niste normalne, mislim. Da, ne ozbiljno, čujem da je to takvo ono ludilo od igranja, pa, da, jel da? Ludilo od igranja, jedno pokazatelj, to je potvrda je moja, da je meni normalno Mlinarić u jednom žestokom duelu, jer se voli pobijediti, uvijek niko ne voli gubiti. Rasjeko malo nogu, cevanicu i imam jedno 5 šavova. Šav, čula da, si? Da, 5 šavova. Pa dobro, je li to takva strast ili ludorija? Strast, mislim, strast i ludorija. Da. Jer se volimo još jedan drugom dokazivati. Da. I vi ovak, gdje igrate? Igramo na Sveticama, da. Imamo jedan mali stadiončić tamo naš. I tu svaki ponedjeljak i petak. I zapravo i družimo se sa ljudima koji dođu, koji su se i s nama družili 20 godina. Da. Tako da. Ali da se stalno bacate, da je to ludorija. Da je to je ludorija, to je to. Svaki to je to. Put neko u bolnici završi, mislim. To je strast. Pa to je strast. Da, da, to je strast. To je strast. To je ko... Čuj, čujem isto tako da često zapjevaš s društvom. Jel? I zapravo je zanimljivo i rekli su mi da jako dobro pjevaš, a ovoga, zanimljivo je onako kad čovjek razmišlja, ima puno tih nogometaša koji su izdali ploče i koji su imaš ono, prvo Iglesias, Džajić je pjevao, Milko Đurovski, a niko od hrvatskih nogometaša nikada nije izdao ploču. Zašto? Da. Sada misliš zašto ono? Pa ne znam. Vjerojatno nitko od ljudi koji se bavi malo muzikom nije spoznao da i nogometaši znaju pjevati. Da. I vjerojatno nisu polagali nade u nas da imamo da je dobar glas, pa vjerojatno i se nema na sceni. Ali mi znamo dobro otpjevati u svojem društvu, u stamburicu itd. Aj sad ćeš ti meni pjevati, pa možda poslije. Pa možda! Ja, ali moram malo muzike, ne? A kapela, ali možda poslije Lilić izda ploču, ko zna. Evo, aj cica, slušam te. A kaj bi, kaj hoćeš reći? Neku domaću. A ne znam, neku domaću. Za nikaj na svijetu ja menjal te ne bi. Moj Zagreb tak imam te rad. Sve ulice poznam i vuglece znam, u tebi ja nisam nikada sam. Jer ti, a ti, najljepši si mi, najdraža popevka, u srcu si mi, najljepši grad, tak imam te rad. Thank you.